Uskoro u Zagrebu počinje još jedan Interliber. Za one koji vole takvu vrstu prezentacije, nadamo se da su uštedjeli za knjige koje ih zanimaju. Posebna sniženja nakladnika ili pak neke nove naslove. Inspiracija će sigurno proraditi. Povodom sajma nisu ostali zakinuti ni oni koji ne mogu iz naših krajeva poći do Hrvatske po dobru literaturu. Alfa se pobrinula za to. Nakon nekoliko serijala u školama vratili smo se u knjižaru Alfa. Evo opet nas s Anom Babić. Ana, dobar dan. Dobar dan i lijepi pozdrav svim gledateljima naše TV. Gužva je, a to je zbog Interlibera. Za one koji ne znaju što je Interliber, to je najveći sajam knjiga u Hrvatskoj, je li tako? Kreće idući tjedan, vi ćete, naravno, vaša izdavačka kuća ima veliki udio u tome. Upravo tako, Alfa kao i svake godine do sada izlaže na sajmu knjige, odnosno na Zagrebačkom velesajmu, na Interliberu ove godine 2018. Ono što je Alfa ima svoj slogan za ovu godinu, a to je mi smo Alfa, a to znači da Alfa uvijek nešto nudi prva, drugačija i bolje. Bio sam par puta na Interliberu, to izgleda sjajno za one koji vole čitati i za one koji vole samo viriti po naslovima, šarenilo, puno ljudi, puno naslova, nema teme koja nije obrađena u knjizi kroz Interliber, a za nas koji ne možemo ići, vaša knjižara je također pripremila prigodne popuste, jesu li to naslovi koji će biti predstavljeni gore, su to naslovi koji će nam tek stići, kako ste vi to organizirali vezano uz Interliber? Pa evo konkretno vezano za Interliber, za sve naše gledatelje priredili smo mnoštvo zanimljivosti, zanimljivih popusta, tako da prvenstveno se odnosi na naš izdavački program, tako da Alfa i ove godine u tjednu Interlibera od utorka 13. studenog pa do subote, jer s obzirom da mi nedjeljom ovdje naša knjižara ne radi, dakle do 17. studenog, svi naši kupci imat će prigodu po super povoljnim cijenama odabrati Alfine naslove. To prvenstveno mislimo na knjige iz izdavačkog programa Knjige za mladež, Biblioteke Duh vremena, naše vrhove svjetske književnosti, hrvatske domaće pisce i autore koji također objavljuju našem izdavačkom programu. Dakle, imat će popust 30%, posebno bih naglasila, sigurno neki interesira i ovaj školski program. Što se tiče udžbenika, na to nikad, nažalost, i ne možemo, jer s obzirom da su uvjeti takvi da ne možemo osigurati neke dodatne popuste, ali što se tiče dodatnih materijala, poput riječnika, oni će također biti na 30% popusta, a druga neka izdanja vezana za dodatno učenje, oni će se nalaziti od 10 do 20%, u svakom slučaju za svakog će biti ponešto. U svakom slučaju isplati se doći posjetiti knjižaru Alfa i potražiti nešto zanimljivo za sebe. Koliko sam ja razumio, to neće biti samo određeni naslov, nego spomenuli ste primjerice Duh vremena, Knjigu za mladež, dakle na cijeli taj dio asortimana. Upravo tako. Dakle, svaki dio, svaki asortiman će imati neki određeni popust. Isplati se posjetiti. Svakako bismo naglasili, posjetili naše kupce da Alfa ima uvijek i neke stalne popuste na određene naslove koji idu čak i do 80%, pa tako uvijek nek potraže u našoj knjižari neki stol poput ovoga gdje uvijek se može naći nekih zanimljivih knjiga koje su možda željeli sebi priuštiti, ali nisu imali prigodu jer im je možda cijena bila malo visoka. Ali evo, možda nađu nešto i za sebe. Ja se nadam da ćete nam s Interlibera donijeti jedan mali izvještaj, a vrijedi li nešto naglasiti za naše gledatelje što će imati utjecaj na ponudu ovdje u Mostaru, a da je vezano uz Interliber ili sa samog događaja? Pa evo, svaki dan Interlibera biti mnoštvo zanimljivosti, zanimljivih sadržaja, ponude, predstavljanja posebnih. U Hrvatskoj, kao što svi naši gledatelji već znaju, veliki naglasak na kurikularnu reformu, na nove udžbenike, na primjena digitalnih tehnologija u nastavi, koliko su one uspješne i koliko se mogu uspješno primijeniti i za koje uzraste. O tome će se govoriti na Interliberu svaki dan na Alfinom štandu, imat će se prigoda vidjeti neke sadržaje, ali isto tako u našoj ponudi, mi imamo bogatu ponudu, evo spomenula sam Knjigu za mladež, ali druga izdanja koja ćemo predstaviti na Interliberu. Već prvi dan sajma imat ćemo veliko predstavljanje na Interliberu naše biblioteke Knjige za mladež, gdje ćemo predstaviti nekih desetak naslova, kao i svake godine, to je uvijek zanimljivo. A ono što već odmah poslije Interlibera, ti naslovi će se naći i u našoj
knjižari, a ono što imamo već sada, recimo je jedan novi naslov, Pinokijeva završnica, jako dobar. Naslov zanimljiv, to je nastavak priče o Pinokiju. Nastavak priče, je li to prvi nastavak priče o Pinokiju? Pa mislim da je prvi nastavak, jako je zanimljiva, jer što je se dogodilo Pinokiju kad je odrastao? Postao je dječak, time završava priča, onda je nešto se promijenilo. Mislim da će to biti jako interesantno i možda i zanimati našu mlađu publiku koje su zavolili lik Pinokija. Što je se dalje? Pa danas se mnogo toga radi u nastavcima i filmovi, tako da zašto ne bi i Pinokio? I to je između ostalog, ali naravno tu je i bogat izbor naših domaćih pisaca koji će predstaviti svoja izdanja. Imaćemo predstavljanja, dakle, kroz cijeli tjedan i u subotu će biti jedno posebno predstavljanje određenih izdanja, između ostalog Fizika nakon čuda 1905. To je jako zanimljiva knjiga, znanstvena je, znanstvena, ali stručna je sigurno, sa nekim malo drugačijim pogledom i pristupom. Autor ove knjige će predstaviti i kazati nešto više o tome. Dovedite nam u Hercegovinu neke od autora. Pa potrudit ćemo se. Iskoristit ću prigodu, s obzirom da sam s našim kolegama gore u Zagrebu, da ću i susreću se s brojnim našim autorima i pa ću i napraviti s njima nekakve mini razgovore, možda i podijeliti, ako uspijem, podijeliti to i s našim gledateljima naše TV i potražiti neke novosti i zanimljivosti. Nadamo se. Što vrijedi još naglasiti? Mislim da ćemo otići malo i do didaktike, jel tako? Hoćemo. U ovom mjesecu smo željeli nagraditi naše vjerne kupce sa još nekim dodatnim sadržajima i dodatnim popustima, pa tako ovaj mjesec posebno dajemo popust na didaktiku, pa ćemo evo vidjeti tamo što se nudi. Idemo tamo. Ana, prvo se malo prisjetimo što je to točna didaktika. Didaktika, to su dakle, ovdje didaktika je malo složeniji pojam. Vraćamo se nakon pola godine. To su pomoćni, ajmo kazati, alati koji su bitni za razvoj grafomotoričkih sposobnosti u svrhu učenja za djecu. Konkretno govorimo ovdje o didaktičkim igračkama. Malo smo se igrali s planetima i s kosturom, dakle to je sve dio onih materijala kojima možemo, kako bi to kazao, taktilno, vizualno učiti. Upravo tako, upravo je to cilj, pa smo odlučili, s obzirom da su to stvarno vrhunski kvalitetni brendovi, svjetske izdavačke kuće Learning Resources i Educational Insights, drago mi je da smo mi bili dio i jesmo još uvijek dio njihove priče i distribucije za Bosnu i Hercegovinu, a mi smo naše vjerne kupce željeli nagraditi da imaju mogućnost sa ekstra znatno povoljnim cijenama kupiti ove zanimljive igračke, nadamo se za njihove preškolce, male đake, preškolce. Ali za one starije, koliko ja vidim. Da, ima naravno i za starije. Evo, ovdje pred nama je, na primjer, jedan sunčev sustav koji je na super popustu 55%, ja mislim. I isplati ga se u svakom slučaju jer on pokretni. Treba ga podesiti, namjestiti, vidjeti koja je udaljenost od planeta, od planete, od Sunca, na koji način se oni kreću, jer ima, ne znam, ima jasno, tamo... Jasno, po stupnjevima ide to što po stupnjevima, možete. Dakle, to se prati, ima tu jedna lampica, pa se može po noći upaliti, pa se na stropu pokažu zvježđa i tako. Jako, jako zanimljiva igračka, u svakom slučaju može se iz nje puno naučiti. Meni su jako zanimljivi, recimo, modeli također ovi magnetni, koji su, recimo, mogu staviti na magnetnu ploču. Pa smo ovdje stavili jedan primjer magnetne ploče, ali ako ne treba koristiti neku metalnu ploču, to sam htjela kazati, ne moramo mi sad baš koristiti metalnu ploču. Dovoljno je ako imate neki frižider koji nije zaštićen dodatno, pa se može i na njemu učiti i vježbati. Pa ima ovdje prikazan nam kostur. Možemo ga, znači, zamijeniti. Imamo s jedne strane mišiće, unutarnje organe, s druge strane kostur. Pa može se naučiti svašta o tome, ali nije tu samo kostur. Mi imamo tu i sunčev sustav koji također može svašta nam ponuditi, pokazati kompletan sunčev sustav, naučiti se nekakve podaci o tome.
Kažu da će u Mostaru biti zvjezdarnica, pa evo, za djecu koja možda u nekoj zvjezdarnici, ako zaživi, ovo će im biti dobra poduka. Upravo tako, pa evo, u svakom slučaju ima tu još dosta društvenih igara, ima za razvoj fine motorike, tu su zanimljive hvataljke, pincetice koje su važne, učimo kroz igru, zbrajanje, oduzimanje, hodot, olovkice, kao na vrući dodir, ajmo tako kazati, učenje zbrajanja, oduzimanja, pogađanje točno, znači olovkom se rezultat koji je ispravan kaže se da je bravo, pogodio si ispravan rezultat, ako si krivi moraš smisliti ponovno, razmisli dobro i tako. Uglavnom, sad je prilika. Sad je prilika, dakle do 30.11. popusti su od 20 do 60%. Ja se nadam da će svatko uspjeti nešto pronaći za sebe što mu se učini zanimljivim, korisnim i kvalitetnim. Ja mogu samo reći, zavidim što ne idem na Interliber, a vama sretno. Hvala.